Gradske teme. U 12 sati i 18 minuta, dobar dan, ću poželjeti uživo u programu Podravskog radija preko puta mene, gradonačelniku grada Đurđevca, gospodinu Hrvoju Jančiju. Dobar dan. Dobar dan i lijep pozdrav svim slušateljima. Predsjednik gradskog vijeća je s nama uživo u programu Podravskog radija, gospodin Željko Lacković. Dobar dan i vama. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i slušateljima. Gospodine Lacković, obilježili smo Đurđevo svečanom sjednicom, nagrađeni su pojedinci, kako je prošlo? Pa mislim da je bilo prvenstveno svečano. Svečana sjednica gradskog vijeća održana je u petak, dakle dva dana prije službenog Đurđeva, ali proslava Đurđeva se i ove godine protegla i na tjedan, odnosno vikend prije, i protegnut će se još i u naredne dane. Možemo biti zadovoljni dojmovima kakve nose naši gosti koji su došli iz gotovo cijele Hrvatske, od Dalmacije do Slavonije, od zagrebačkih okolnih gradova. Dakle, svi oni su punih pozitivnih primjera vidjeli ovdje kod nas. U svojim govorima su i pohvalili aktivnosti i rad gradske uprave, gradonačelnika, vidjeli su jedno zajedništvo naše zajednice, jednu veliku suradnju svih udruga, a s druge strane, kako to doliči, svake godine za Dan grada se i najzaslužnijima uruče priznanja, tako da smo i ove godine nagradili one koji su dali u proteklom razdoblju, dakle u protekloj godini dvije ili kroz cijeli svoj život, svojim aktivnostima i djelatnostima u društvenoj zajednici ili na svojim privatnim područjima doprinijeli ugledu našega grada. Još jednom čestitam svima njima na ostvarenim priznanjima i mislim da smo u obilježavanju Đurđeva još uvijek praktički, iako je ono prošlo i bilo je prošle nedjelje, također je bilo misno slavlje, dakle uz vođenje mise biskupa Bjelovarsko-križevačkog, biskupa Huzjaka, dakle i taj vjerski dio, dakle blagdan Svetog Jurija je dostojno obilježen kao našeg nebeskog zaštitnika. Puno zbivanja vezano oko Dana grada, neki bi rekli gradonačelniče čak da je ovo i najbogatije Đurđevo. Kako je to vezano uz turističku zajednicu? Puno su se angažirali, odnosno drugim riječima, to je nekakav uvod u turističku sezonu. Kad će ta špica turistička? Pa evo, u tijeku nam je turistička špica na području grada. Grad je pun ljudi, svi naši kapaciteti su popunjeni, naše manifestacije koje imamo za Đurđevo prerastaju lokalni karakter. Tradicionalno mi smo imali izložbu vina, ali ovaj puta je bila napravljena u novom prostoru sa najviše izlagača do sada, ali najviše i posjetitelja koji ciljano dolaze baš na naše manifestacije. Organizirana je konjička utrka koja nije samo sportska utrka, odnosno sportski događaj, nego je i turistički događaj i dolaze ljudi gledati ta događanja. Imali smo i utrku Sahara Trail koja je također bila i turistički događaj, i trkači koji su bili na utrci, njihove obitelji dolaze ponovo u Đurđevac i ovdje provode vrijeme. To nam potvrđuje smjer kojim razvijamo turizam, kulturna i prirodna baština. Otvorili smo izložbu Toulouse-Lautreca u našem muzeju. Izložba će biti otvorena 6 mjeseci i to je ovaj kulturni dio turističke ponude koji smo nadodali. A prirodni dio turističke ponude je škola u prirodi, u hostelu. Nemoguće je dobiti termin u 5. i u 6. mjesecu, dakle svi kapaciteti su popunjeni i veliki je interes i za ljeto, a i za zimske mjesece. Puno događaja u gradu Đurđevcu, stvarno fantastično, gospodine Lacković, samim time puno je turista u gradu i odmah mi tu dolazi pitanje, nekakav balans suživot razvoja turizma i uobičajenog života u gradu.
Pa mislim da kod nas još uvijek smo daleko od problema koji će se dešavati i kakvi se dešavaju recimo na Jadranu u ljetnim mjesecima. Svi su oni bili pusti kao što je i naš grad prije 10 godina bio pust. Nismo mogli vidjeti čovjeka na ulici. Danas je to drugačije. Tako su nekad i jadranski otoci i priobalna mjesta bili praktički pusti, željeli su da im dolaze turisti, a znamo kakva je danas situacija, ne mogu nigdje od gužve, najređe bi da se maknu kroz to vrijeme, ne bi htjeli vidjeti nikoga, dakle dalek je još uvijek put do situacije kada će lokalna zajednica osjećati pritisak. Ova sadašnja situacija, povećani dolazak ljudi iz drugih sredina u naš grad zapravo nama imponira. Mi smo na počecima ozbiljnijeg bavljenja turizmom kao ekonomskom granom. Treba napraviti još dosta iskoraka na temelju kojih će onda taj ekonomski učinak se moći osjetiti i za sve one pojedince koji će se uključiti kroz projekt difuznog hotela, kroz niz drugih aktivnosti koje će biti objedinjene projektom e-bike turističke destinacije. Dakle, još uvijek je ova situacija jedan početak i jedan pozitivan prihvat svega ovoga što se zbiva, a da li će jednog dana biti i tako da će biti problem suživota, to ćemo vidjeti. Sada povremeno imamo kada imamo glasne kvadove ili ne znam motoriste, pa, ali to je sve manifestacija od jednog dana, dakle, ili određenog lokaliziranog značaja, tako da u tom dijelu ne vidim još ozbiljnijih problema. Hvala gospodine Laskoviću. Idem na jednu drugu temu, gradonačelniče. Tu se nam svaki vikend i vi, gospodin Lasković, svakog petka i govorite o projektima. Govorimo o onih koji su bili već odrađeni, ali imali najava nekakvih novih projekata, odnosno koji su sad trenutno u tijeku i u kojoj fazi? Pa, mi smo prijavili projekt izgradnje staračkog doma i projekt uređenja utvrde Stari grad sa okolišem. Ti projekti su u fazi ocjene prijave i bodovanja i mi očekujemo naravno pozitivne rezultate. Projekt dogradnje dječjeg vrtića nam je prošao javnu nabavu, pregledava se dokumentacija, odnosno čekaju se rokovi mirovanja da se može ugovoriti i taj posao. Nova zgrada komunalnih tvrtki koja će se nalaziti iza zgrade suda je u postupku javne nabave za odabir izvođača. Zatim odabran je izvođač za izgradnju zgrade APN-a u Radničkoj ulici. Na odlagalištu otpada u tijeku su nam radovi na postavljanju ograde, ali se i projektira cjeloviti novi logistički i servisni centar za sve tri komunalne tvrtke koje će se onda smjestiti operativno na toj lokaciji. A kakva je situacija sa gradskim trgom i dogradnjom škole? Pa, gradski trg je u fazi izrade troškovnika da bi znali što preciznije vrijednost samog projekta. Nakon toga će se raspisati nabava i plan je da radovi krenu poslije Picokijade. A dogradnja škole je u fazi projektiranja, dinamiku diktira Ministarstvo znanosti i obrazovanja, tako da evo i tu smo isto u korak s projektom. Dobro, a gradonačelniče, kad smo već kod škole, što je sa cjelodnevnim boravkom? Pa, cjelodnevna nastava koju su svi spominjali ima dvije komponente. Jedno su materijalni uvjeti, na taj dio se grad prijavio i to je ovaj dio koji se projektira za dogradnju škole, za uvođenje jednosmjenske nastave. Drugi dio je ovaj koji nije dio naše prijave, odnosi se na eksperimentalni program cjelodnevne nastave. To se trenutno nalazi u javnom savjetovanju, daju se komentari. Ministarstvo prilagođava taj program, nedavno su objavili izmjene, pa je nastava predviđena do 14 sati sa uključenim izvannastavnim aktivnostima i dodatnim aktivnostima, ali još se ne zna finalni zapravo oblik na koji će se način to provoditi i kad će se to sve znati onda ćemo mi odlučiti hoćemo li ići u prijavu, ali ćemo svakako konzultirati i učitelje i roditelje oko tih stvari. Hvala gradonačelniče. Gospodine Lasković, imam jedno pitanje vezano za aglomeraciju, odnosno drugim riječima,
za asfaltiranje. Kažu ljudi, ne asfaltira se. Zakaj se ne asfaltira? Kaj nestali, nestali su asfalteri sa gospodarskog tržišta. Dakle, postoji jedna realna objektivna situacija, razlog zbog čega idu usporeno asfaltiranja na području grada. To je riječ o ovom nacionalnom projektu kojeg vodi vlada i određena ministarstva, da se povuku sva sredstva koja su namijenjena za obnovu od potresa, tamo je rok 36. i da bi sva sredstva mogli povući, mnogo sredina, gradova, općina koje su se nalazile na potresom pogođenim područjima, dakle od tamo Gline, Petrinje pa do Zagreba, okolnih zagrebačkih gradova i općina, su dobila velika sredstva za sanaciju prometnica oštećenih tijekom potresa i trenutno praktički sve raspoložive ovdje s kontinentalnog dijela Hrvatske asfalterske tvrtke rade na 24 sata na asfaltiranjima kako bi se povukla ta evropska sredstva. Jasno da je onda to zakočilo dinamiku izvođenja radova u drugim dijelovima Hrvatske, ali prema onome što imamo od povratnih informacija kroz neka dva tjedna, izvođači koji su ovdje prisutni i koji imaju ugovorene radove na području grada bi trebali osloboditi jedan dio svojih kapaciteta i doći i ove pripremljene površine za asfaltiranje od asfaltirati. Eto, sad znamo i točne informacije. Hvala vam gospodine Lasković, gradonačelniče. Vikend nam je tu, opet neka događanja u gradu. Pa zapravo se nastavlja program obilježavanja dana grada. Imamo sutra sportske igre mladih na Šrcu Duspe. Imamo streličarski turnir u nedjelju, kud ima tradicionalni koncert svome gradu za imendan, gdje pripremaju jednu veliku koreografiju i zbog toga je koncert u dvorani osnovne škole. I u ponedjeljak već tradicionalno proslava 1. maja. Ja ovim putem pozivam sve slušatelje, evo, da dođu i posjete sve ove manifestacije koje su u pripremi. Puno vam hvala. Moji gosti su i danas uživo u programu Podravskog radija bili gradonačelnik Đurđevca gospodin Hrvoje Janči i predsjednik gradskog vijeća gospodin Željko Lasković. Hvala i ugodan vikend, gospodo. Hvala. Gradske teme.